Alo, pa gdje si junače, šta ima? Evo, ođe Šedinka Bubica u ovom Volvu. Krenuo jutro u 12. Moraš jutra da stignemo pod Goricu, da odbačim ove neke motore što vozam. Gorivo? Gorivo nijesam točio preko puta mi benzinska, gdje ćeš ja da ne bio... Mrsko mi da izađemo od ove toplote ođe. Poša sam ja prije 15 minuta, rekao da stanem ođe malo da odmorim. Gdje si ti vidio Crnogorca da radi tako dugo? Ma ođe ja spavam, će krenem kad izađe mjesec na nebu. Ajde junače, pa se čujemo. Sad ti nekad u Podgoricu da popijemo kafu. Ajde, ajde. Posljedno dobrodošli u novi video. Danas ljudi radimo Crnu Goru. Ostalo su nam još Crna Gora i Srbija. Danas smo odlučili raditi Crnu Goru, imamo tri grada za posjetiti, to su Podgorica, Nikšić i Bijelopolje. Tu smo stali na nekom parkiralištu, vozimo ovog Volva, imamo motorcikle za vozit. Trenutno smo ovdje, prošli smo granicu sa Bosnom, ovako ćemo ići Nikšić ćemo pogledati, onda Podgorica, ovaj donji dio ovdje, i onda ćemo se vratiti gore do Bijelog polja, ali posjetit ćemo naravno i ovaj dio jer imamo tu viewpoint, da vidimo šta se tu događa i onda bi bilo to za ovaj video. Ajmo mi lagano krenut da vidimo neke zanimljive stvari koje možemo vidjeti u Crnoj Gori. Uživajte. Evo odmah tu na početku vidimo jedan lijepi pogled dolje. I to stvarno lijep pogled. Mala je nizbrdica ovdje. Moramo paziti. Imamo 50 km do Podgorice, odnosno tamo gdje moramo odvesti ovaj teret. Ali mi nećemo staviti teret tamo, nego ćemo voziti sa teretom da možemo ovako izaći iz prvog lica u treće i onda možemo vidjeti malo bolje to kad imamo prikolicu, više možemo odzumirati. Evo ga, imamo tablicu, Podgorica desno, mi ćemo ići desno jer ravno apsolutno nema ništa. Tako da idemo ovdje. Tu smo imali jednu drugu tablicu, Trebinje lijevo, Žabljak, Plužine, Nikšić desno. Samo doduše ne možemo ići tamo nikako, nego ja mislim da upravo ulazimo u Nikšić. Doduše, ja mislim da su dosta malo ovdje napravili, ali pogledat ćemo. Ko je iz Nikšića, nek sam procijeni. Imamo ovdje tablicu koja kaže ovako: Podgorica ravno, Nikšić centar desno. Idemo mi u Nikšić prvo. Da li išta znači ove kuće na početku, ne znam. Ajmo mi dalje vidjeti. Još jedna tabla koja kaže Trebisa ravno, centar Kličevo desno. Možemo samo za Trebisu ići ravno. Tako da... Ajmo vidjeti. Dosta ovih šlepera ima, ne znam što ovi glume. Hoće li ovi voziti? Da, nema se tu previše da pokaza, tu desno ne možemo ići. Gle burazera. Nevjerojatno. NPC-evi, znači katastrofalni u ovoj igrici. Ovo je Nikšić, znači, ja mislim, po mom mišljenju, iako nikad nisam bio, mislim da je stvarno slabo ovo napravljeno. Ima samo jedna firma od koje se može uzeti posao, jedno mjesto za spavanje i to je to. Šta ovdje je desno? Nečije dvorište, nečija kuća, znači... Nikšić, mnogo malo sam napravio ovo. Evo ljudi, upravo ulazimo u Podgoricu. Tu nam je tabla. Dolje imamo rijeku neku ispod ovog mosta. Pa da vidimo kako su Podgoricu napravili. Idemo ovdje desno. Okej, desno je Budva Cetinje. Nažalost ne možemo ići tamo. Jako su napravili dobru promociju, recimo. Budvu i Cetinje i sve te gradove. Ali ne možemo ići tamo. Tranzit je desno, centar Podgorice, tamo se ide, ali mi ne možemo ići baš u centar jer to nema veze sa kamionima i tim stvarima koje je bitno za ovu igricu. Tu je rijeka koja ne piše ime. Kolašin, Tuzi ravno, Petrovac bar desno. E, mi ćemo ići ovako, ja mislim da ćemo ići desno. Da pogledamo što ima tamo. Da, ićemo ovdje posjetiti ove dijelove. Da vidimo šta ima. Opa, šta kaže ovdje? Kuće Rakića. Mjesto se zove Kuće Rakića, lijevo, ovdje piše Srpska desno. Ljajkovići. Ne možemo nigdje ići na ova mjesta, znači... Vjerojatno su to neka ili... sela ili ne znam. Zanimljivo, ali imamo ovdje još jednu rijeku. Ili šta je ovo? Šta je ovo? Ovo izgleda kao neka...
Pa nemam pojma. Brana. A ovo mjesto gdje ulazimo je rijeka Cijevna. Rijeka se zove Cijevna, pazite ovo. I Mahala. Mahala. Ozbiljno. Dobro. Petrovac bar se ide desno, a mi ćemo otići lijevo da vidimo prvo što ima tamo. Pa ćemo onda skrenuti. Za Petrovac i bar. Tu desno ne znam koje je ovo mjesto, sad ćemo vidjeti, ima neka tablica, nešto. Aerodrom, putnički terminal. Ide lijevo, paziti ovo, nestavi NPC-evi. Jel se može ići tu? Do aerodroma. Okrenut se možda. Novi prolaz, karta ažurirana, ozbiljno. Top. Može se tu ići. Mi ćemo ići tu lijevo. Ozbiljno mogu ovdje proći, kako dobro. Gledaj ti ovo. Otkrio sam put novi. Cool. Tu desno ne može. Evo ga aerodrom, ljudi. Aerodrom Podgorica. Kako lijepo da sam odvijao avion taman. Uzlijeće. Mi ćemo ovako jedan krug napraviti. Možeš se ići kroz cijeli ovaj parking očito. Ovo je bilo cool. Dobro. Aerodrom Podgorica. GG, nice. Evo, tabla za Petrovac i bar. Možemo ići tu desno. Koliko detaljno ovo napravljeno, ovo lijevo. Tu su neka dvorišta, nešto. Da li se tu desno može ići? Ovo je sigurno neki prolaz. Ako možemo ući uopće. Je, novi prolaz. Kako nalazim, šta je ovo? Crnogora. Crnogora puno ovakvih puteva, je li moguće ovo? Samo dokle ćemo stići? Mhm. Dobro, znači samo ovdje ovako jedan krug se napravio. Opet na ovaj krug nismo izašli. Da, tu je ova firma koja je stvarno baga, znači ja nemam pojma. Ima jedan dio gdje se mora parkirati, a do tog mjesta se ne može doći. Znači ovo mjesto je stvarno drugačije i zanimljivo izgleda, ali čudno je ovdje ako imate neki teret. Znači baš čudno. I tu naravno imamo jedan prolaz koji sam ja već na pola otkrio. I tu se ide, znači. Ovdje je stvarno prejako mjesto. Što se tiče mjesta gdje možemo uzeti teret ponovo. Tablica koja je Kolašin, lijevo carina ravno. Mi ovdje kod carine moramo odvesti teret. Ovdje desno u ovoj firmi, ali nećemo to napraviti, treba nam prikolica. E sad gledamo ovdje tablicu. Kolašin, idemo mi desno prema Kolašinu, zapravo idemo do Bijelog polja. Evo, Kolašin desno, kaže. Ovaj dio smo, mislim, prošli kroz ovaj dio, jel da? Da, ovaj hotel smo prošli. I sad se za Kolašin ide ovdje desno, ali mi ne možemo ići desno. Možemo ići samo ovdje prema Mateševo. Dobro. Rijeka Morača. Rijeka Morača. Dobro. Ovdje se nalazi. E sad. Pazite vi pogled ovo. Pazite vi ovaj pogled. Znači ovo je nenormalno. Ovdje se zove, znači, rijeka Morača. Moračica. 960 metara visok most. Ovdje se može slikati. Netko mi je napisao, bio, da je ovo jedan od najvećih mostova. Pazite ovo. Pazite vi kako to izgleda. Imamo tu zastavu Crne Gore. Jedan od najviših mostova u Europi, ako ne i najviši. Nisam siguran. Ali ovo prelijepo izgleda. Svaka čast. Ne mogu više odzumirati da vam pokažem, ali ovo je stvarno, stvarno prelijepo. Moračica. Se zove ovo. Ovaj most. Tu su desno neki putevi, kad bi bar mogao ići tim putevima, to bi bilo predobro. Tu se nešto radi, vjerojatno nova autocesta. Mi ćemo ići ovako, se prestrojiti. Mateševo. Evo gore se gradi, znači autocesta vjerojatno. U procesu izgradnje. Wow, kakvi ovdje krajolici, gledajte ovo. Koliko ovo brutalno, gledajte ovo, Balkan čisti. Kako dobro.
Preako. Pljevlja, žabljak lijevo, Beograd bilo polje ravno. E, mi nećemo, to jest ići ćemo, da, zapravo. Zapravo ići ćemo lijevo. Samo da vidimo ovaj dio kako izgleda. Gledajte ovo. Gledajte ovo, molim vas. Koja priroda. Kako dobro, idemo mi ovako lijevo. Bijelo polje nam je ravno, ali idemo mi lijevo jer imamo tu jedan put koji vodi do jednog viewpointa i jednog mjesta za slikanje. Vjerujem da je tamo jako lijepo, ali ova divljina je sasvim savršeno napravljena. Gledajte ovo. Koliko ovdje drveća i svega ima. Vjerujem da drugima zna pas dosta FPS jer stvarno ima jako puno detalja. Gledajte ovo iza ovoj. Jaj, sine. Baš je zeznut za ovaj, aha. Zamislite tu voziti sa prijateljima, kako dobro. Ovo neću ni rezat, ovo je prelijepo. Ovaj put je prelijep. Gledajte dolje. Neka rijeka, nešto. Pre dobro. Pre dobro, ovaj dio je meni prelijep. Jedan od najljepših, definitivno. Ovo je prelijepo, dajte ljudi, gledajte ovo. Gledajte ovo, molim vas, gledajte cestu, gledajte di morate ići. Ovako pratite ovaj put. Ovo je stvarno prelijepo. Ja sam oduševljen. Ma kakva Skandinavija, ljudi, kakav Island. Ovo je brutalno. Ne znam di vodi ovaj put, do kojeg mjesta, ali ovo je stvarno, stvarno prelijepo. Evo, tu naprijed imamo napokon neku tablu koja će nešto reći, možda više. Budečevica. Budečevica se zove ovo mjesto. I, gledaj ti ovaj pogled. Gledaj ti pogleda. Nema šta, idemo pogledati viewpoint obavezno. Da vidimo za koje mjesto je ovdje. Budečevica, vjerojatno. Ajmo vidjeti. Đurđevića Tara Bridge. Đurđevića Tara. Znači ovo je most. Đurđevića Tara. Da li možemo ići tamo? Ne vjerujem, ali probat ćemo. Gledajte vi ovo. Koliko je to visoko tek. Koliko lijepo izgleda. Gledajte prirodu. Planine. Gledajte gore, ovo zelenilo gore na planinama. Koliko je to detaljno napravljeno. Trava. Dobro da mi radi ova igrica na ultra, jer ovo je stvarno, stvarno prebrutalno napravljeno. Gledajte ovo. Samo možete pasat oči kako su napravili. Koliko je ovdje lijepo. Gledajte ovo. Isuse Bože. Pre dobro. Možda jedan od najljepših mjesta ikad. Čak mi je ljepše nego onaj dio Bosne tamo kad se ide od Banja Luke do Tuzle, mislim. One planine što sam ih pohvalio isto. Gledajte zipline gore. Ovaj si čovjek, išao se. Prejako. Zipline length. 824 metara se ide sa ziplinom. Kako brutalno. Ajmo mi dalje. Idemo mi još prema gore. Da vidimo dokle vodi ovo. Da, naravno, ne možemo preko mosta ići. Kaže... Mojkovac je lijeva, žabljak desna. Znači ovaj dio mi je Mojkovac. Dobro. E, tu je sad neko mjesto. Da li ima neku tablicu? Nešto, nema. Mi ne možemo ići rano, možemo ići samo ovdje lijevo. Ima se tu još za ić. Doduše pada mrak, već je 8 sati. Ali možemo mi tu odspavati, negdje imamo... Koliko ja vidim ovdje je mjesto za spavanje. Gledajte ovo. Prejako, tako da ćemo se mi probuditi ujutro.
Tu se ne može ići, sve su zablokirali, ne može se nigdje ići. Ali možemo lijevo, ja mislim da je ovo... Da. To je ovaj dio, crno drvo se zove. Mjesto, znači ovaj dio, baš sam pohvalio kad sam vidio one screenshotove. Zamislite, rekao da dođete ovdje po drva. Koliko dobro, gledajte vi ovo. Dođete ovdje po drva. Znači, prejako. Okej, pola šest ujutro. Nastavljamo dalje put prema Bijelom polju. Vraćamo se nazad. I ovo mjesto se zove Ribarjevina. Dobro, ušli smo u Ribarjevinu. Bijelo polje, peć, roža je desno. Ajmo tić na brzinu samo pogledat. Da li se isplati ovdje desno ići? Ajmo vidjeti neko mi... Izgleda mi zanimljivo. Možda bude nešto. Tu imamo jednu tablicu koja kaže... Roža je, dobrodošli, welcome. Roža je, kako već. Imamo tu neki supermarket. Da vidimo dalje šta kaže. Kosovska Mitrovica, peć, Novi Pazar, Radno. Roža je, mislim da se kaže Roža je. Pa dobro je napravljeno, realno. Dosta je veliko. Već nego što su Zagreb napravili. Gledajte vi ovo. Ide se baš kroz centar, to mi se sviđa. Peć desno, Kosovska Mitrovica ravno, znači... Ako odemo mi desno... Da li se mi možemo vratiti? Ajmo vidjeti ovako, kroz grad ćemo prolaziti malo. Kao što mi i fora izgleda. Iskreno, nije bilo ništa osim ono lijepo krajolika, ništa se drugo nije moglo vidjeti, tako da... Taj dio ću skratiti jer to ćemo voziti sigurno nekim od live streamova. I idemo mi odraditi još Bijelo polje. Beograd, Prijepolje, desno. Dobro, mi ćemo ići ovako desno. Evo, Bijelo polje. To izgleda ovako. Klasika, znači industrijska zona neka. Pošto mi ovako ne liči baš na, da kažem, grad. To ovako izgleda, znači idemo još ravno. Izlazimo iz Bijelog polja. Ide se prema granici sa Srbijom. I to je to, evo. Nema se tu šta previše pokazati, mada ćemo mi ići još ravno da vidimo. Možda naiđemo na nešto. Ali ovo je naravno predgranični prijelaz, neko mjesto, tako da... Kaže... Dobrakovo. Granični prijelaz Dobrakovo. Mi ćemo tu zaustaviti ovaj kamion, završiti ovdje klip. A odavde ćemo, ja mislim, krenuti prema Srbiji. U sljedećem klipu. Ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like na ovaj video, pretplatite se na kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu, zadnja država nam je ostala Srbija da prođemo i to je onda to što se tiče ovog serijala. Nadam se da vam se sviđa i to je to. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada uživajte i peace out.